I pozdrav svima, dobrodošli u Emiramis kuhinju. Moje ime je Ema i danas ću vam pokazati kako da napravite kolač s jabukama uz samo nekoliko sastojaka. Za ovaj recept neće nam biti potreban mikser, pa počnimo sa pripremom. U posudu najprije dodajemo dva jajeta. A zatim ćemo dodati šećer. Kada smo dodali jaja i šećer, onda ćemo da miješamo. Jaje i šećer mutiti oko 2 minute. Nakon što smo mutili jaja i šećer, dodajemo mlijeko. I maslac. Rastopljeni maslac. I nakon što smo istresli mlijeko i maslac, onda ćemo promiješati. I ovo je potrebno miješati oko minutu dvije. Sada ću promiješati suhe sastojke, odnosno brašno i prašak za pecivo. Nakon što smo promiješali suhe sastojke, odnosno brašno i prašak za pecivo, onda ćemo postepeno dodavati u smjesu. Kao što vidite, smjes je gusta kakva i treba da bude. Nakon što smo promiješali, uzmemo jabuke i siječemo na kockice. Siječite na malo manje kockice. Jabuke istresamo u prethodno pripremljenu smjes. Sada ćemo promiješati. Kada smo na uljelu tepsiju, stavljamo brašno, ali da brašno bude i po zidovima, da se pita ne bi zalijepila. Mjesto da istresemo u tepsiju. Lijepo poravnati smjesu po tepsiji. Nakon što smo pripremili biskvit, potrebno je ga ispeći u prethodno zagrijanoj redni na 180 stepeni 20 do 25 minuta. Nakon što ispečete biskvit, provjerite čačkalicom da li je pečen, zatim ga ohladite te posložite. I evo mene ponovo sa vama. Ja se izvinjavam što Ema nije mogla da završi video, ali Ema u međuvremenu je dobila temperaturicu i tako da je mama tu da joj sada spremi jedan čaj i poslužim joj ovaj preukusni, prelijepi kolačić. A vama, ukoliko se sviđa i ovaj video, ostavite like, komentarišite i nemojte zaboraviti da se prijavite na naš YouTube kanal Emiramis Kuhinja. Zapratite me i na Instagramu amela_emiramis. A do sljedećeg videa, puno pozdrava. I molim vas, podržite Emicu sa jednim lajkom. Ćao!